O novoj koaliciji u Hrvatskoj mi govorimo sa političkim analitičarom Boškom Piculom. Gospodine Picula, iako se očekuje blokovska borba stranaka okupljenih sa jedne strane oko SDP-a, a sa druge oko HDZ-a, može li se na izborima dogoditi upravo da ovi manji, poput koalicije Uspješna Hrvatska ili poput novoosnovane stranke Milana Bandića, u stvari presude sljedeće izbore u Hrvatskoj? Hvala vam lijepo i pozdrav našim gledateljima. Mislim da bi to bilo veliko iznenađenje da upravo treće opcije u Hrvatskoj, neovisno jesu li bliže ljevici ili desnici, presude izbore. Mislim da će izbori koji će se u Hrvatskoj održati ili krajem 2015. godine ili početkom 2016. godine kao nikada do sada proteći u oštrom međublokovskom suprotstavljanju dvaju blokova. Bloka koji predvodi trenutačno Kukuriku koalicija, odnosno Socijaldemokratska partija Hrvatske, i blok koji predvodi Hrvatska demokratska zajednica koja proteklih godinu i nešto vodi u svim anketama. Prema tome, prije će doći do okrupnjavanja podrške ova dva bloka među biračima nego što će neke treće opcije, bez obzira na njihove namjere i sastav, moći nešto napraviti. Čini se da je jasno prilično da su se političari odredili za neku strategiju direktnog kontakta sa biračima, intenzivno obilaze terene, vlast s jedne strane promoviše rezultate koje nazivaju uspjesima, opozicija najavljuje neku novu, drugačiju Hrvatsku. Koliko je po vama sve to drugačije od onoga što je do sada nuđeno biračima? Pa rekao bih da je to doslovce isto. Gotovo na svim izborima proteklih 15 godina oporba nudi jedno, vlast nudi drugo, vlast nudi nastavak, odnosno kontinuitet vlastite politike temeljem uspjeha koje smatra da je postigla proteklih nekoliko godina, a oporba naravno sve to negira i jednostavno želi povesti Hrvatsku u potpuno drugčijem smjeru. Mislim da će sljedeći izbori u tom smislu biti poprilično zaoštreni, kao što smo i vidjeli proteklih nekoliko mjeseci i godinu i pol dana, s obzirom da se teme neće fokusirati oko svakidašnjice samih građana, koliko god stranke naravno govorile o svakodnevnim problemima i rješenjima za njih, nego da će se u toj emocionalnoj borbi jednih i drugih jako puno izvlačiti argumenata iz bliže i daljne prošlosti i da upravo tom nadmetanju emocija treće opcije, kao što je primjerice upravo formirana koalicija Uspješna Hrvatska, će biti na marginama interesa birača. A gdje će biti ekonomija u svemu tome? Ekonomija će biti u pozadini. Ona će formalno biti glavna tema, ali zapravo, kao što i vidimo u ovome trenutku, niti Hrvatska demokratska zajednica koja je najavljivala već u 6. mjesecu svoj gospodarski program, to nije učinila. Niti Socijaldemokratska partija, odnosno Kukuriku koalicija, nije napisala i predstavila program upravo za poboljšanje ekonomije u sljedećem mandatu. Očito ni jedni ni drugi trenutačno nemaju asa iz rukava, što bismo rekli, po pitanju gospodarstva. Ekonomija će formalno biti tema, ali zapravo neformalno iza svega onoga što će birače prvo privući, a to su svađe. I spomenuli ste da je realno očekivati izbore ili krajem ove godine ili početkom sljedeće. Koliko datum izbora može da ide u prilog jednom od blokova? Pa mislim da više je potpuno svejedno kada će biti izbori. Hoće li primjerice biti u studenom ili će biti u veljači. Trebali bi se dogoditi nekakve dramatične stvari, odnosno pomaci na hrvatskoj političkoj sceni, pa da neko profitira. Trenutačno je u svim anketama vodeća koalicija oko Hrvatske demokratske zajednice i smatrao bih velikim iznenađenjem da ona ne potvrdi tu svoju prednost i na izborima. Ono što može biti, naravno, razlika u odnosu na datum izbora, to je razlika između samih blokova. SDP je proteklih nekoliko mjeseci ipak uspio smanjiti tu razliku i u svakom slučaju njima bi odgovaralo što kasnije raspisati izbore ako misle da će sljedećih nekoliko mjeseci profitirati svojom politikom. Međutim, bit će vrlo teško da ponovno pobjede kao što su to napravili 2011. godine. Hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu. Bio je to Boško Picula, politički analitičar.